Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Počinje Dnevnik. Evo što izdvajamo. Održana sjednica Hrvatskog narodnog sabora. Čović poručio kako Bosna i Hercegovina treba izbor legitimnih predstavnika u predsjedništvo i da se uključe sve presude, te legitiman izbor članova Doma naroda. Gost našeg večerašnjeg Dnevnika Plus, predsjednik HDZ-a i HNS-a, Dragan Čović. Izetbegović poručio kako ne želi sastanak s Čovićem i Dodikom bez prisutnosti stranaca. Provjerili smo jesu li točne informacije da su u našu zemlju ušli specijalni odredi vojske Republike Srbije. Nadbiskup Luigi Pezzuto sinoć je u Međugorju zahvalnom svetom misom obilježio 50 godina misništva. O svom svećeničkom putu govorio je i za našu kameru. Lider Hrvatskog narodnog sabora i Hrvatske demokratske zajednice Dragan Čović obratio se javnosti nakon današnje sjednice predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora na kojoj se govorilo o izmjenama izbornog zakona. Istaknuo je kako je došlo vrijeme da se pronađe rješenje za političku krizu jer će Bosnu i Hercegovinu sustići druge krize, a rekao je kako je trenutna situacija najviše odgovara političkom Sarajevu. Prošli tjedan je Čović razgovarao s Izetbegovićem i Dodikom odvojeno, a za srijedu je najavio sastanak s čelnikom SDA Bakirom Izetbegovićem. Nema nekog velikog iskoraka u dogovoru, a stavovi su otprilike tako, kad su te dvije strane u pitanju postavljene. Neko bi želio isključivo s međunarodnim predstavnicima sjediti, drugo bi neko želio da isključivo mi sjedimo. Vidjet ćemo kako će to sve skupa završiti, da sad se isključivo držimo ovog bilateralnog dijela. Lider HNS-a je istaknuo kako su nemoguće suštinske promjene Ustava BiH. Ne znam što vam treba jedan opći konsenzus, to znači dvotrećinski, to uvjerljivu dvotrećinsku većinu kod bošnjačkog, srpskog, hrvatskog naroda, ja osobno mislim da je nema, tako da bi bilo izlišno uopće komentirati takve stvari. Čović je dodao kako Bosni i Hercegovini treba izbor legitimnih predstavnika u predsjedništvo BiH i da se uključe sve presude, te legitiman izbor članova Doma naroda. Naglasio je da ne postoji nikakav Fideov model na koji se pozivaju mnogi političari u BiH. Fideov model ne postoji. Postoji priča. Evo kao mi što danas pričamo, pa različite ideje i tako dalje, onda je to neko nazvao. I kad su predstavnici međunarodne zajednice neki dan i mene pitali, a šta mislim o Fideov modelu, ja sam rekao modelu, dajte mi taj model, molim da vas vidim, pa ću vam kazati šta mislim o njemu. A pričati o nečem što ne postoji, po znacima navoda, je besmisleno. Točno da smo mi tada vodili dugoročne, evo rekao sam, razgovore i da se došlo do nekih mogućih varijacija koje su odbačene. I uvijek su odbacivane od jedne strane iz Sarajeva ili onaj koja se predstavlja kao ljevica u tom političkom bošnjačkom tijelu i koji desnica. Svejedno je ko je odbacivao. Na stolu je 5 do 6 modela koja mogu imati slična načela ako se žele izabrati članovi predsjedništva, kazao je Čović. Kako osigurati da imamo i klasičan građanski koncept, onda jednostavno treba vam dvije izborne jedinice u federaciji sve ste riješili. I odmah možemo automatizmom, izuzev jedne presude suda u Strasburu koja govori o prebivalištu i onom etničkom ograničenju da neko iz federacije ne može birati u RS-u i obrnuto, sve druge možete automatizmom provesti. Ali to je u nečijim očima temeljita promjena ili značajna promjena Ustava Bosne i Hercegovine, aneksa 4. Status quo uvijek nekom odgovara, zaključuje Čović. Ističe kako političkom Sarajevu odgovara da po pitanju izbornog zakona ne bude promjena, jer su uvjereni, a to i ne kriju, da će dočekati sljedeće izbore kako bi izabrali ne samo člana predsjedništva, nego i klub Hrvata. Jer je objektivno postavljen koncept tako da vi u Goraždu možete birati Hrvata bez jednog hrvatskog glasa, pa slično možete raditi u Bihaću, pa slično i da ne nabrajam dalje. Znači, to je koncept, zadrži status quo, pa igrat ćemo se dalje igre i oni malo ekstremniji to i vrlo jasno kažu, oni malo učitiviji to malo prikriju, ali mislim da su težne slične liste. Ja osobno mislim da bez međunarodne zajednice nije moguće to napraviti danas, ali osnovu posla moramo raditi mi. U zadnje vrijeme u javnosti se često spominju najavljene američke sankcije BiH političarima. Čović u njima ne vidi ništa korisno, nego čak kontraproduktivno. Istaknuo je kako su u Europskoj uniji podijeljena mišljenja po tom pitanju, od kojih se tražila potpora. Predsjednik stranke Demokratske akcije SDA Bakir Izetbegović izjavio je danas da se ne želi sastati članom predsjedništva BiH i predsjednikom SNSD-a Miloradom Dodikom te predsjednikom HDZ-a Draganom Čovićem sve dok se ne ukloni blokada države.
Evropski prijatelji su tražili dakle, da se sastanemo, ne da ja to organizujemo, nego da se sastajemo, smatrajući da se mora razgovarati u ovakvoj jednoj situaciji kako trenutačno imamo, dakle u ovakvoj krizi. Trebali su tu biti prisutni, naravno, kao medijatori, evropski prijatelji. Međutim, gospodin Dodik je tad poslao meni poruku da je on raspoložen za jedan takav sastanak, ali bez stranaca, kako je on kazao, bez tutora, što sam ja odbio. Dakle, gospodin Dodik je napravio situaciju koju je napravio i sad očekuje od mene da sazvanje sastanak i da tražimo rješenja. Utro je sjedati nećemo, izuzev ako gospodin Dodik odustane od blokade koje je u ovome času napravio državu. Dakle, ako se ukloni blokada, usvoji budžet Bosne i Hercegovine, tada ćemo sjesti i utro. U Beogradu se danas održao samit pokreta nesvrstanih zemalja povodom 60 godina od osnivanja ove organizacije, a jedan od govornika bio je član predsjedništva BiH Milorad Dodik. Smatram da unutar državna kao i međudržavna neslaganja treba rješavati mirni put, kvalitetno poznavanje vrijednosti, kako svoje, tako i drugih kultura, doprinose adekvatnom odgovoru na nove izazove. Njegovanjem religijskog, kulturnog i nacionalnog identiteta uz prihvatanje različitih mogućnosti osigurava suživot. Jedino način komunikacije može i smije biti dijalog po svim pitanjima koji smuče, kompromis svih strana uz uzajamno uvažavanje. Također želim da vam prenesem stav da čvrsto vjerujem da netolerancija, predrasude i nepostojanje dijaloga stvaraju nepovjerenje među ljudima, narodima i zemljama i u kontinuitetu izazivaju krize. Kao što sam već rekao, to su kobni preduslovi za nastajanje sukoba ili otežavanje procesa uspostavljanja pomirenja, tolerancije, mira i stabilnosti. Nakon što su pojedini mediji objavili informaciju kako je u našu zemlju ušlo 6 autobusa specijalnog odreda Vojske Srbije, poslali smo upit graničnoj policiji Bosne i Hercegovine jesu li te informacije točne. Evo što su odgovorili za naš dnevnik. Ono što je važno reći je da u Bosnu i Hercegovinu nisu ušle osobe u svojstvu oružanih snaga Ministarstva obrane Republike Srbije. Da bi ušli u Bosnu i Hercegovinu, oni se moraju prethodno najaviti graničnoj policiji Bosne i Hercegovine, tako da su takve tvrdnje pojedinaca iz njima poznatih razloga tendenciozne i zlonamjerne, s ciljem diskreditiranja i narušavanja ugleda granične policije Bosne i Hercegovine, što je, nažalost, u posljednje vrijeme sve učestalije. Dodajmo ovome kako je Ministarstvo obrane Srbije priopćilo da su neistinite informacije, kako je riječ o vojsci. Zapravo se radi o padobranskoj sportskoj ekipi Nebeske vidre, koja broji 11 članova, a sudjelovali su na memorialnom turniru 5 zvijezda u gradu Banja Luci. Nažalost, broj preminulih od koronavirusa i dalje je u porastu. Zabilježen je još 41 smrtni ishod i 275 novozaraženih u našoj zemlji. U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine prijavljeno je ukupno 879 uzoraka, od čega je 231 pozitivan na koronavirus. U protekla 24 sata u Federaciji je preminulo 19 osoba, i to u Zeničko-Dobojskoj, Tuzlanskoj, Župani Sarajevo, dok je 10 smrtnih ishoda prijavljeno retroaktivno. Sedmodnevna incidenca broja oboljelih na području Tuzlanskog kantona je oko 130 pacijenata na 100.000 stanovnika. Dakle, epidemiološka situacija je nepovoljna, ali ono što je značajno je da je otprilike zadnje 3 do 4 nedjelje dosta slična epidemiološka situacija na području Tuzlanskog kantona. Nema dakle eksponencijalnog rasta broja oboljelih. Dakle, on se kreće u tom prosjeku oko 500 do 550 pozitivnih u 7 dana. U protekla 3 dana COVID u bolnici u Mostaru preminulo je 7 osoba, dok je u Hercegovačko-neretvanskoj županiji u istom razdoblju zabilježeno 75 novih slučajeva zaraze koronavirusom. U županiji Zapadno-Hercegovačkoj su u protekla 24 sata registrirane 4 novozaražene osobe.
Na bolničkom liječenju trenutno je 49 pacijenata, od kojih je 12 na invazivnoj i 6 na neinvazivnoj mehaničkoj ventilaciji, a ostali su klinički stabilno. Priopćeno je iz kriznog stožera Ministarstva zdravstva, rada i socijalne skrbi Hercegovačko-neretvanske županije. U Republici Srpskoj zabilježeno je 40 novih slučajeva, dok je preminula 21 osoba. Ukupan broj hospitaliziranih u ovom entitetu je 693, na respiratoru je 58 osoba. U Brčko distriktu BiH u posljednja 24 sata registrirana su 4 nova slučaja zaraze koronavirusom od 64 testirana uzorka. Preminula je jedna osoba. Ministar energije, rudarstva i industrije u vladi Federacije Nermin Đidić najavio danas u Sarajevu održavanje tematske sjednice vlade Federacije o formiranju cijena električne energije za gospodarska društva u narednih 15 dana. Na toj tematskoj sjednici uključit ćemo dakle obje elektroprivrede, udruženje poslodavaca i naravno vlade Federacije u kompletu i još eminentne stručnjake iz ove oblasti. Razmotrit ćemo nekoliko stvari koje su bitne za buduće određivanje cijene prema privredi ili podrške ili pomoći privredi da prevaziđu ovaj težak trenutak vezano za rast cijena. Dakle, razmotriti cijene, tržišno snabdijevanje, razmotriti sve zakonske propise koji ovu oblast definišu i predložiti mjere šta treba promijeniti da bi pomogli u kojoj mjeri. Također razmotriti cijene za javno snabdijevanje ili univerzalnu uslugu, pošto imamo određeni primjedbi od strane udruženja poslodavaca da javno snabdijevanje ima jako nisku cijenu ili cijenu koja je ispod proizvodne cijene u elektroprivredi, a s druge strane imamo po njima previsoku cijenu za privredu. Centar za mentalno zdravlje pri Kiseljačkom domu zdravlja upriličio je danas u okviru obilježavanja Svjetskog dana mentalnog zdravlja prodajnu izložbu radova svojih stalnih korisnika. Ujedno je to bila prigoda još jednom ponoviti. Odbacite predrasude, potražite pomoć, razgovor, savjet od stručnih osoba koje djeluju u svim sličnim centrima. Stjepan Jelaš svakodnevno dolazi u Centar za mentalno zdravlje Kiseljak. Tu u okviru okupacione terapije ima prigodu korisno i ugodno provesti slobodno vrijeme. Od kako sam počeo dolaziti 38. kolovoza i od tada dolazim kad god mogu. I rado dolazim i zadovoljan sam sa druženjem, s akcijama i tako to. Što volite ovdje raditi, praviti? Pa crtati nekad od linije figure, kako kad bude inspiracija. Mnogi su Kiseljačani danas došli na prodajnu izložbu korisnika centra kupiti poneku sitnicu i zapravo prije svega reći bravo za svi u vas koji se ne obazirete na predrasude stigme, nego ste hrabri i uporni u želji stručnom komunikacijom nadići probleme koje zapravo ima svaki čovjek, ali se različito s njima nosi. Evo ovaj COVID je pokazao dosta toga da smo mi ljudi koji smo otvoreni, da smo komunikativni, jednostavno su prevazišli neke stvari zatvorenosti i da kažu otvoreno, slušajte, mene je strah, ja to više ne mogu. Je li bilo takvi slučaje? Da, da. I mi smo sretni kad oni se nama obrati i sretni smo kad možemo njima da pomognemo na jedan određen način. Centar za mentalno zdravlje Kiseljak ima stalne i povremene korisnike. Svi koji dođu ili tek potraže savjet, osobito telefonom u ovo nenormalno koronsko vrijeme, zadovoljni su svojom odlukom. Mislim da je ovo ustanova i odjel gdje mogu doći 24 sata, razgovarati, zvati, komunicirati i mi smo sretni. Jer ljudi iz drugih kantona, ljudi iz drugih gradova, ljudi iz drugih zemalja, molim vas, možemo doći, vi ste nas sad rasteretili, vi ste nama pomogli. Možemo mi opet vas nazvat kad bude trebalo i tako. Meni je to i nama svima iz centra velika čast. Osim stručnosti, naglašen je i onaj tako važan faktor, empatija i razumijevanje. Uostalom, i zbog toga je ovaj centar prošle godine proglašen za najbolji u Federaciji BiH. Trend je nastavljen i u ovoj 2021. U Mostaru je danas održan okrugli stol pod nazivom Primjena zakona o zaštiti osoba koje prijavljuju korupciju u zdravstvenom sustavu u Bosni i Hercegovini.
Mi imamo situaciju da, recimo, prema podacima Transparency Internationala i indeksu percepcije korupcije, zdravstvo u Bosni i Hercegovini je jedno od najkorumpiranijih oblasti, a s druge strane, u razgovoru sa predstavnicima pravosuđa i tužilaštva širom Bosne i Hercegovine imamo informaciju da je nula prijavljenih slučajeva korupcije u zdravstvu. Dakle, imamo taj jedan disbalans u informacijama. U Bosni i Hercegovini je najkorumpiranija kada je u pitanju zdravstvo, a s druge strane nemamo slučajeve prijavljene korupcije, posebno na relaciji zdravstveni radnik pacijent. Moram naglasiti da sam ja i zdravstveni radnik koja je prva prijavila korupciju u zdravstvu u gradu Trebinju. Kao zdravstveni radnik koja je prijavila korupciju doživjela je automatski mobbing na radnom mjestu i 4 godine bila sam na sudu. Vjerujte mi, kada sad kažem da treba ljude pozvati i ohrabriti da prijave korupciju, razmislila sam malo i rekla da li ljudima javno ispričati šta sam ja doživjela. Ali poslije ovoga kao zdravstveni radnik koja svašta vidim i doživljavam, i kao pacijent, ali i kao zdravstveni radnik, ne mogu da gledam diskriminaciju pacijenata i šta se sve radi, evo danas upoznati ste i vi šta se sve dešava u zdravstvu. Obrtnici iz Posavine i Srednje Bosne koji kroz svoj rad nastoje očuvati tradicionalne načine poljoprivredne i gastronomske proizvodnje, danas su svoje proizvode prezentirali na Buni pored Mostara. Uz opušteno druženje, cilj je bio iste povezati s tvrtkama kroz koje bi mogli proizvode na tržište još bolje plasirati. Ovdje imamo znači pancetu, imamo karešpek, imamo bijelu slaninu, imamo vješalicu, imamo slaninu, kulen, dugu peku ili pečenicu, kako ko kaže, imamo pršut, imamo kulenovu seku, imamo bijele, evo vidite, slanine, imamo nekoliko vrsta kobasica, češnjovka, domaća kobasica, srijemska kobasica. Mirisi i okusi suhomesnatih proizvoda iz Posavine danas su se mogli osjetiti i kušati na Buni pored Mostara. Dijela svojih ruku prezentirali su Mara i Mijo Veselčić. Ovdje smo i došli radi tog razloga da uz podršku svojih prijatelja proširimo tržište na Hercegovinu. Inače, u Posavini i Tuzlansku kantonu u svojih 5 radnji prodajemo svoje proizvode. Koliko je danas teško se baviti ovim zanimanjem? Pa svaki posao je težak, seka. A pogotovo je se teško. Teško je naći svoje mjesto na tržištu pored industrije i pored uvoznih proizvoda. Ali kupci to prepoznaju. A s istim ciljem proizvode od aronije predstavili su i izlagači iz Kiseljaka. Uzgajamo aroniju i proizvodimo sok od aronije, također i džem. Napravili smo također i novi proizvod, a to je Ineko Immunity Booster, to jest trodnevna doza vitamina koja je za cilj da pomogne studentima, mladim ljudima koji nemaju vremena da se hrane zdravo. Evo, ovo su domaći proizvodi. Koje su prednosti svih ovih domaćih proizvoda? Prednost je ta da je sve organski uzgojeno. U procesu smo dobivanja organskog certifikata i sve je uzgojeno po domaćem procesu. Današnje druženje kroz prezentaciju poljoprivredne i gastronomske proizvodnje iz različitih krajeva zemlje organizirano je s ciljem predstavljanja između ostalog potencijalnim poslovnim suradnicima. Mislim da je potrebno ovakav nekakav vid predstavljanja naših proizvoda, jer očito dolazimo do toga da se više prodaje nešto strano što dolazi u naš dio, naše područje, a domaće od duha duha, kako se čuje i tako se prodaje. Tako želimo predstaviti u nekom ljepšem i većem svjetlu ovakve stvari. A druženje i kušanje dodali su ipak najbolji način. Perspektiva inkluzije u zajednici, metode koje mogu pomoći, naziv je 4. međunarodnog simpozija koji se održao u Livnu. Izlagali su eminentni stručnjaci iz ove oblasti, prenoseći svim zainteresiranima nova znanja i prakse. Organizatori simpozija su vrtići Sunčani most Mostar i Sunčani most 2 Livno, multietnički inkluzivni vrtići, zajedno sa austrijskom nevladinom socijalnom organizacijom Diakon Werk, uz financijsku potporu Saveznog ministarstva zapošljavanja, socijalnih pitanja i zaštite potrošača Republike Austrije. Jedan od ciljeva simpozija, kako su kazali organizatori, bio je ukazati na važnost obrazovanja za sve, uvažavanje različitosti svakog pojedinca.
Osnovni cilj, znači, ukazati na potrebe za jednostavno staviti djecu s poteškoćama u razvoju na mjesto koje im u društvu pripada. Znači, svi smo mi koji se bavimo djecom, sve strukture vlasti dužni im osigurati najbolje moguće uvjete za optimalan razvoj. Wir haben eine hohe Expertise in der Begleitung. Naša djelatnost je baviti se inkluzijom kako kod djece, tako i kod odraslih. To radimo i kroz naš vrtić Sunčani most u Livnu i u Austriji. Održavanje ovakvog simpozija nam je važno kako bi djelatnosti na visokom obrazovanju i u praktičnom znanju mogli doći u svoju razmjenu i da bi se to ostvarilo na što boljoj razini. Na simpoziju su izlagali eminentni stručnjaci iz ove oblasti, prenoseći svim zainteresiranima nova znanja i prakse. Ja ću govoriti o augmentativnoj i alternativnoj komunikaciji kao jednoj od mogućih tehnika i alata u radu sa osobama sa teškoćama u razvoju. Naime, to je područje i tema sa kojima se rijetko susreću, sa kojim rijetko rade i susreću se i upoznati su profesionalci, stručnjaci pa i roditelji osoba sa složenim komunikacijskim potrebama, sa višestrukim teškoćama. I mi pokušavamo ovim simpozijumom da otvorimo i to polje, da proširimo spoznaje, da profesionalcima, roditeljima dajemo još jedan alat u radu kako bi se bolje nosili sa svim onim što svakodnevica donosi onima koji imaju u porodici ili u profesionalnom radu osobu sa teškoćama u razvoju, sa složenim komunikacijskim potrebama, bilo da su one nastale nakon rođenja, u kasnijoj životnoj dobi itd. Velik broj sudionika iz naše zemlje, ali i susjednih zemalja imao je priliku razmijeniti iskustva. Upravo zbog te nekakve geografske povezanosti mislim da bi trebali puno bolje surađivati, jer imamo vrlo, vrlo slične probleme i sa vrlo sličnim stvarima se nosimo, tako da ja vjerujem da je suradnja sa ljudima koji su u našoj okolini i čak i imamo i djecu koja dolazi na procjenu iz cijele Zapadno-Hercegovačke županije, tako da mislim da je vrlo važno da se povežemo, jer mi smo došle za sat vremena i nešto, doista nije daleko, da razmijenimo iskustva, da naučimo nešto novo. Razgovaralo se o načinima unapređenja inkluzije u Bosni i Hercegovini, predstavljeni su pozitivni primjeri inkluzije u obrazovanju, te je naglašena potreba da se djelatnicima u ovoj oblasti omoguće stalne edukacije u suradnji sa sveučilištima i ustanovama koje organiziraju edukacije, kako bi se na terenu ukazalo na potrebe djece s poteškoćama u razvoju. Dosadašnji apostolski nunci u Bosni i Hercegovini, nadbiskup Luigi Pezzuto, sinoć u Međugorju zahvalnom svetom misom obilježio 50 godina misništva. Papa Franjo je 31. kolovoza ove godine prihvatio odreknuće od službe apostolskog nuncija monsignora Luigija Pezzuta zbog navršene dobne granice. Pezzuto je već proslavio svoj zlatni jubilej u Sarajevu, a također i u svom rodnom mjestu u Italiji. Međugorje je također odabrao kao mjesto gdje će proslaviti svoj jubilej, što dovoljno govori o tome koliko se u ovom marijanskom svetištu osjeća domaće. Nunci ne idu u mirovinu i ne dobivaju ni jednu drugu službu. Meni je sada važno da se nalazim u marijanskom mjestu s kojim sam jako povezan. Bitno mi je da mogu proslaviti svojih 50 godina misništva u Međugorju. Moj poziv je bio poprilično jasan, jer sam već od malih nogu iz jedne katoličke obitelji postao svećenik. Monsignor Luigi kazao je kako se želja za svećeništvom rodila kada je gledao svog tadašnjeg župnika i njegovu posvećenost pastoralu i svećeničkom poslu. U sjemenište je ušao sa 14 godina, a studirao je teologiju u Rimu. Išao na različite strane svijeta i obišao sve kontinente osim Azije. Nakon ređenja ušao sam u diplomatsku službu Svete Stolice, uvijek sa željom da služim crkvi i u poslušnosti papi. Ako papa želi da to bude moje poslanje, ja sam to prihvaćao. Sada se nalazim ovdje kod kraljice mira, što je za mene vrlo važno. Posebno je važno da mogu moliti dragog Boga da mi da milost kako bi mogao nastaviti svoju svećeničku službu, onako kako me providnost dovede. Sacerdotale come lui vuole, sempre aiutato però dalla Madonna. Na jubilarnoj svetoj misiji uz monsignora Pezzuta koncelebrirao je biskup Petar Palić, Guido Galeze, biskup biskupi Aleksandrija della Paglia u Italiji,
provincijal Hercegovačke Franjevačke provincije fra Miljenko Šteko, vikar Hercegovačke Franjevačke provincije fra Iko Skoko, međugorski župnik fra Marinko Šakota i još 29 svećenika. A u Mostarskoj katedrali danas je svetu misu povodom početka nove akademske godine predvodio biskup Mostarsko-Duvanjski i upravitelj Trebinjsko-Mrkanjski Petar Palić. U svojoj propovjedi uz ostalo naglasio je kako vrlo često živimo u prošlosti ili budućnosti, dok sadašnji trenutak gubimo iz vida. Svi smo svjesni da se mnogo govori i piše o obrazovanju. Doista, obrazovanje je važno kako bismo u ovom globaliziranom svijetu mogli ugodno komunicirati s ljudima i samouvjereno se kretati kroz kulture kao i kroz virtualni i fizički svijet. Da bismo bili uspješni u tome, potrebno nam je shvatiti važnost povezanosti i važnost međuovisnosti svih ljudskih bića. Dragi studenti, mnogi od vas će ove godine u svom studiju naučiti više o materiji za koju ste se opredijelili. Mnogi su od vas već postavili ili rade na postizanju ciljeva kako bi osigurali sretan i kvalitetan život. Znamo da u svijetu i u društvu u kojemu živimo sve ovo nije previše jednostavno, a ponekad smo u kušnji da prestanemo činiti stvari za koje znamo da bismo ih trebali učiniti kako bismo postigli svoje ciljeve, pa smo u promišljanju da možda popustimo i da nam odvuku pažnju ili pronađemo načine da potrošimo svoje vrijeme onako i na onaj način koji nije u skladu s našim kršćanskim životom. Gledali ste Dnevnik. Ostanite i dalje uz naš program. Slijedi Dnevnik Plus, a gost kolege Damira Bliznaca je predsjednik HDZ-a i HNS-a Dragan Čović. Hvala vam na pozornosti i ugodan ostatak večeri uz program televizije Herceg Bosne.